Bosna i Hercegovina je dom za oko 60.000 Roma. Manje od 1.000 romske djece pohađa školu. Prije dvije godine je u osnovnoj školi Džemaudin Čauševiću u Sarajevu bilo samo nekoliko učenika Roma. Danas ovu školu pohađa 68 romske djece. Nastavnici i administrativno osoblje potrudili su se da, jedno po jedno, u školu uključe što više romske djece. Sada Romi čine 11% ukupnog broja učenika. Ja sam prvi put Ferdijanu upoznala tako što sam našla djevojčicu pred vratima škole. Nisam je poznavala, bila je prelijepa, mala, sitna, krupnih očiju. Kad je bio još moj babo, nije mi dao da idem u školu. Pa kad je otišao on, ja zavolila moju mamu da me stavlja u školu. Podršku im pružamo lijepim dočekom, razumijevanjem, njegovanjem njihove tradicije, zatim besplatnim školskim priborom, udžbenicima, garderobom koju uvijek mogu dobiti. Ma bravo, bravo, jedan aplauz i da posvetimo. Ja sam već bila starija da idem u prvi razred, pa me zamolila direktorica da bi ja mogla da polažem prvi, drugi i treći. Ja sam te razrede polagala i otišla u četvrti razred. Tamo sam sebi našla i drugarica i drugova i tako sam se našla u školu. Mogu ja učiteljice? Ljudi voze tramvaj. Pa ljudi, a kako se zovu... Bosansko-hercegovačke obrazovne strukture obećali su da će povećati broj romske djece u školama. I vlasti obrazovni Bosne i Hercegovine trebaju učiniti više, ne samo deklarativno i u izjavama, nego i djelima da obuhvat romske djece u obrazovanju bude veći. U novembru 2002. godine predstavnici obrazovnih struktura u Bosni i Hercegovini su predstavili strategiju reforme obrazovanja pred Vijećem za implementaciju mira u Briselu. U strategiji se nalazi i 5 obećanja u kojima su istaknuti načini za poboljšanje obrazovanja. One of these 5 pledges talks about an implementation plan to include all children who are members of what are called here national minorities, particularly Romani children, in the education system. It deals with problems of access, financing of textbooks, which many, most can't afford, transportation, fairness, all of the things that are obstacles in the way of Romani education opportunities. Gospođa Albinović vjeruje da će povećanje broja romske djece koja pohađaju školu pomoći rješavanju drugih socijalnih problema. Treba da stane i da je to interes svih građana iz više razloga. Jedan od njih je da smo sklonili djecu sa ulice, nema prosjačenja koji idu u školu. Romi koji pohađaju školu samo su nekolicina sretnih. Većina romske djece živi u mnogo težim životnim uslovima. Provodi cijeli dan ovdje, na parkingu. On ovdje radi 4 do 5 sati svako jutro. Često se uveče ponovo vraća kako bi zaradio nešto dodatnog novca. Pod vrelinom ljetnog sunca on radi kako bi obezbijedio hranu za svoju porodicu, u prosjeku 15 konvertibilnih maraka dnevno, i svakodnevno susreće ljude koji radije ne bi susretali njega. Jesu. Oni vole kad im neko nađe parking, nego da se muči. Neki, u stvari, neki imaju
grubi. Neki hoće udarit, neki hoće opsovat. Ali većinom ljudi su bolji. Vrijeme sporo prolazi. Eno često sebe pronađe u sanjarenju, pitajući se šta sada radi djeca u školi. Bolje je i u školi da čitam, da pišem nešto, da slušam onu učiteljicu i drugom djecom, da se igram nego ovdje na ovom parkingu. On se također sjeća vremena kada je bio sretan što ide u školu. Prvi put sam ju završio dva, pa onda drugi put kad sam išao jedan, pa onda sam opet jedan. Dobar dan. Dobar dan. Kako si? Dobro. Izvoli. Hvala. Je u redu? Jeste. Čuvat ćemo auto. Volio bi da ovo ne radim, da treniram košarku, da imam lijep život. U osnovnoj školi Hasan Kikić u Sarajevu nastavnici i učenici znaju da, kada idu u školu, romska djeca se ističu svojim rezultatima. Avdija Dedić je 15-godišnja zvijezda školske košarke. On je jedan od najpopularnijih učenika. Avdija je također Rom. Košarku sam zavolio, znači kad sam ja krenuo u Hasan Kikić i moj prijatelj, ono, sa mnom su uvijek bio dobro. Oće malo basketima, ovdje mjesna zajednica tu koš i mi dogovarimo posle škola, znači, izađemo basketa, igram i jeći tako, znači, otac sam ja zavolio košar. Avdija će ove godine završiti osnovnu školu i ima planove da nastavi školovanje u srednjoj školi. Pa on je po prirodi, da kažem, društven, emotivan i onda ga komunikativan je u svakom slučaju i onda ga društvo razvija, cjelina škola, nastavnici prihvataju kao jedno solidno dijete koje će danas sutra biti ili doktor, ili sportista, ili nešto treće što samo da bude. Pa ne znam, iskreno da vam kažem, govorio sam cijelo bi ja da završim, ako Bog da sa prvo u građansku, pa onda neki fakultet, pa onda zadalje ćemo vidjeti. Iako je Avdija uspješan u školi, još uvijek se suočava sa velikim izazovima. Njegova porodica ima iste financijske probleme koji primoravaju većinu romske djece da napuste školovanje. Ti roditelji nisu mogućni da djecu spreme, da obuku lijepo kako je treba, pa se djeca izrugavaju. Zbog toga isto neka djeca ne idu u školu. Kad dođu kući svojim roditeljima se izžalu ti i ti mi viču cigani, kad mene stira idem u školu. To je to, vjeruj. Hasan Kikić pomaže boljem uspjehu romske djece u školi tako što osigurava dodatnu pomoć, kao što su besplatne knjige i školski pribor. Škola se čak udružila sa općinom u osiguravanju besplatne jutarnje užine. Moramo voditi računa da li imaju knjigu, da li su ujutru doručkovali, da li su došli siti na nastavu, mogu li pratiti nastavu, ako su gladni, sigurno da ne mogu. I evo tu je ta naša briga. Ova škola ima jednu tradiciju da prihvata romsku djecu kao svu djecu iz bilo kojeg naroda. I ja vjerujem da je samo jedno dijete nije obuhvaćeno redovnim školama na Gorici, a to je jedan veliki uspjeh.